ćemo pričati tri koraka kako ti možeš tvoje usluge prodati. Usluge ili produkt ili šta god nudiš, uglavnom kad krećeš biznes, šta su najbitnija tri koraka da ti prodaješ to. Ako imaš jedan biznes, ako imaš jednu uslugu, ako imaš jedan produkt, što kažeš ovaj produkt će pomoći ljudima ili ova usluga će pomoći ljudima, onda je prva stvar da ljudi saznaju o čemu ti pričaš. <laughs> da ljudi saznaju da ima taj tvoj produkt. Da ljudi saznaju da imaš ti tu uslugu, da nudiš tu uslugu. Znači, to je vrlo, vrlo bitno da ljudi to saznaju. Jer koliko ima vani ljudi što imaju top usluge, što imaju 20 godina iskustva o nekom smjeru, koji imaju neke produkte što su izmislili u svojoj garaži možda, što, što to može svijet promijeniti, ali šta će ti najbolji produkt ili najbolja usluga ako ljudi ne znaju da to postoji? Znači, prvi korak da i možeš to prodati je marketing. I najbolji put, bilo šta prodaješ, je tu 99%, je online marketing, digitalni marketing. Preko Facebook, Instagrama, Google, YouTube, TikTok, šta god ima sve, jer ljudi to koriste. Najbolji je marketing stalno onaj gdje se ti vidiš, gdje se ti pokazuješ tu gdje su drugi ljudi. Znači, ljudi moraju to vidjeti, moraju to stvarno shvatiti, moraju to fokusirati se i klikniti, na primjer, tu um, na mobitel i kliknuti na tvoju stranicu. Uglavnom, moraju te vidjeti. ako sad reklamu radiš u novinama, na primjer, negdje, ok, ali previše plaćaš. Sigurno previše plaćaš, a nemaš toliko nemaš toliko profita od toga. Znači, prvi korak, marketing i najbolji put je u mojim očima online marketing. Kada se ljudi onda, to je drugi korak, kada se ljudi onda jave kod tebe, recimo ti nudiš usluge neke, kao eto kod mene, mi nudimo isto usluge sa svojom uh, marketing agencijom ovdje u Njemačkoj, i kada ljudi kod mene kad meni, kad meni se jave ljudi, kad imamo jedan termin, onda jedino što ja radim je slušati. Prvi termin ide jedan sat i taj sat ja skoro ništa ne kažem, nego samo pitanja pitam. Pitam gdje točno stoji, gdje hoće biti sa svojom, sa svojom firmom. Šta je trenutno problem? Zašto je to problem? Šta su do sad o, probali da taj problem riješi? kako je stanje jednostavno i onda ništa ja ne nudim u tom terminu taj prvi sat je samo da upoznam te ljude i zašto oni to radi što rade. recimo neki biznismen ili firmaš trebamo marketing, hoće prodati usluge više ja pitam zašto ti hoćeš više usluga prodati šta, šta je tvoja vizija od tog svega na primjer ljudi dođu kod mene koji imaju već dosta para i ja? e sad ja kažem njima ok je li stvarno tvoj cilj više para još zaraditi samo zbog para ili imaš neku drugu viziju možda i onda tako, tako mogu poznati tu osobu i stvarno emocionalno se mogu povezati s tom osobom jer zavisi od vizije imamo možda sličnu viziju jednu i onda pričamo o toj viziji i, i konekcija još bolja i onda vidi ta, ta osoba da ja njega razumijem ili nju razumijem i tako ja stvarno pola sata ili sat vremena je regularni termin, sat vremena preko Zoom, da se vidimo, preko Zoom um, call, vidimo se, i tu sat vremena ja samo pitam pitanja i onda kažem, i to je taj treći korak, znači kad si, kad se saslušao sve i pitanja pitao, ako hoćeš znat koja pitanja ja pitam sve, možeš mi dole sad pa mogu isto jedan video napraviti o tome. Um, jer to za pro prodaju sam isto godinama učio ja <laughs> nisam mogao prodavati na početku kao što sada prodajem sad je puno puno lakše i znači pitanja pitam i onda treći korak je kad ti znaš sve i saslušao si sve i pitanja se pitao onda je treći korak da ciljano ponudiš tvoju uslugu na primjer ja sad kažem ljudima ok poslije prvog termina kad sat vremena prođe kažem ljudima e dragi ljudi, ok, imam ja zoluciju jednu i ja to mogu tu zoluciju sljedeći put, u sljedećem terminu, mogu ti ja tu zoluciju prezentirati. Tako kažem konkretno u terminu, ja? Mogu ti tu zoluciju prezentirati. Zolucija će koštati između 5 i 10.000 hiljada eura, zavisi, ja? Tako kažem i to je između 5 i 10. Ako ti, dragi potencijalni klijent, ako ti to možeš sebi zamisliti, to taj budžet, ako imaš taj budžet, ako imaš te pare, ako možeš zamisliti da ti, ti, mi, mi možemo konkretno tu pomoći sa tom solucijom i garantiramo da možemo ti pomoći, imamo garanciju da ti možemo pomoći, ako to možeš sebi zamisliti, onda možemo još jedan termin napraviti. Pa mi reci je to ok ili nije ok. I onda odmah imaju transparentno, imaju, znači između 5 i 10 će biti ok, u najgorem slučaju deset najboljem oko 5000, znači tu je negdje između, za sve i za marketing i tako dalje. I onda znaju, ok, mogu li to platiti ili ne mogu. I ako kažu, ne mogu to nikako, nemaju nikako para, zato je, onda onda mogu reći, ok, ali ako mjesečno to plaćali, je li to onda moguće za tebe, ako je do para? Onda misle, ok, onda je bolje moguće. A kažu, ne može nikako, onda nećemo taj drugi termin napraviti. I to je to. Onda sam sat vremena izgubio, ali konekciju sam napravio i ta osoba, nekad se vrati te osobe opet meni posle pola godine i kažu, e sada imam te pare, možemo krenuti. Ako kažu da je ok, znači između 5 i 10.000 na primjer, ako je to ok, onda napravimo drugi termin, u tom drugom terminu ja vam objasnim zoluciju, korak po korak, šta bi mi radili kad surađujemo, kako mi možemo njemu pomoći da dođe do gdje treba biti i to je to. I onda 90% kupe, i onda idemo dalje. I onda taj proces ide dalje, to smo dosta uradili kod nas, automatizirali to, to, neću o tome sad pričati, ali to je to. Znači, marketing, prvi korak, onda kad imaš termin s ljudima, drugi korak, slušaj, ako ti nudiš usluge, na primjer, i treći korak, ponudi ciljano. Ciljano to ponudi, napravi još jedan termin. I četvrti bonus, to je bonus korak, <laughs> bonus je garantiraj garantiraj da ćeš imati uspjeh sa svojim uslugama kod tvog klijenta. To je malo drugčije sa produktom, ako prodaješ produkte neke, ali ako prodaješ usluge neke, znanje svoje, i ako ljudima pomažeš, ako imaš neku agency, onda garantiraj tvoje usluge da će imati nekakav uspjeh. Ili da ćeš im vratiti pare, ili da ćeš besplatno dalje raditi, tako. O tom isto možemo pričati. Ako te zanima to, garancija tema kako je kod mene točno, onda me napiši dole komentar. Uglavnom, nadam se da sam mogao malo pomoći. I želim sve najbolje i vidimo se uskoro. <laughs> Ćao.